Jedna jako zanimljiva tema za koju će mi trebati marker, za koju će mi trebati tabla. Do sada na ovaj način nismo pristupili ovoj temi, dobio sam jedno jako zanimljivo pitanje u mail i ja kažem čovječ, ovo nikad nismo spominjali. Što kad? Što kad ulazimo u šitaru, u neku brmblu, u, u neki visoko rizični projekt koji smo branili sa Bitcoinom, kako se postaviti kad dobro odigramo, kad projektu cijena skoči, kad dođemo do razine kada želimo prodati izašli smo, što tada radimo? Jako zanimljivo pitanje i s tim ćemo se baviti u ovom dosta kratkom videu. Uzet ću vam minuticu dvije vremena, vi ste na kanalu Kripto Tema. Ako još niste subscriber, ako ste možda tek naletili ovaj, u ovim internet bespućima na ovaj kanal, slobodno se pretplatite i dajte jedan jedini like, puno ćete pomoći razvoju kanala. I pokazalo se sad u zadnjih nekoliko dana, Mnogi projekti koje pratimo na, na Max C je bil, bilo znači najviše trgovanja i to po 50-60% ovaj, trgovine tamo, tako da nemojte da vam se dogodi nekada da imate neki projekt na novčaniku, šaljete ga na, na minjašnicu koju imate da to prodate, a tamo nema volumena trgovine. Uvijek je dobro imati naloge na više minjašnice, tako da slobodno ljudi link za MaxC. Ako nemate, slobodno dolje vam je napravite ga, a mi ćemo sada se baviti, bavit ćemo se kratko sa temom što kada smo ušli u MIM, u Brmblu, u Šitaru, u neki visokorizični projekt sa onim novcem koji smo naravno spremni uh, izgubiti. By the way, ovo sad što ćete vidjeti nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski kripto savjet, kripto tržište je rizično. Ljudi, uvijek napravite za sebe vaše vlastita istraživanja i sami donosite odluke. Ja samo pokazujem svoje stavove, svoja mišljenja, šta ja radim, šta ja mislim i tako dalje. Ovaj, ovako. Ušli smo u neku šitaru, naravno ispoštovali smo, u to smo ušli samo sa iznosom iz onih 10% od našega portfelja, sve preko 10% izložiti u rizične projekte je ravno u topiji. Međutim, ušli smo, ušli smo i držali smo se one strategije, pokazat ću na primjer od 100 dolara, pokazat ću na primjer od 100 dolara, uložili ste 100 dolara u tu neku brmblu, Neke brmble tamo ste našli neku šitaru, stavili ste 100 dolara i u onoj strategiji vi ste odlučili još 100 dolara staviti u BTC. Što znači odigrali ste odgovorno u slučaju da ovaj projekt propadne da ode u PM, da sve prođe loše, da se developeri posvađaju, da, da ispadne rag pool, da može biti bilo što, može biti bilo što. Vas to ne brine puno, jer znate sa kojim ste sredstvima išli, znate da ste i bili spremni sve izgubiti, međutim, prošlo je loše, ok, prošlo je loše, međutim, osigurali ste se na način da ste za isti iznos kupili Bitcoina, pa ćete jednog dana, kad Bitcoin odradi svoje, na taj neki zamišljeni X2 u nekoj budućnosti, vi ćete se vratiti, pokrićete ovo i vi ste voda. Znači, to je strategija u kojoj se pokrivate sa Bitcoinom. Međutim, kupili ste za 100 dolara neku brmblu, Kupili ste za 100 dolara Bitcoin. Prošlo je desetak dana, Bitcoin tu i dalje miruje uvijek, je tu, onako nije bio nešto puno volatilan, po i, na istim je cijenama, međutim ovaj projekt vam je odradio puta dva. Puta dva i vaše stanje koje vi sad imate, odavde imate znači 200 dolara u tom projektu i imate 100 dolara i dalje u Bitcoinu. Znači vi imate 300 dolara u kriptovalutama i iz ovog izlazite. Prodajete, napravili ste x2, vaša misija je završena, imate 200 dolara. Što napraviti sa Bitcoinom u toj strategiji? U toj strategiji prodajete i Bitcoin isti tren, jer je on vama služio osigurač za ovo ako ovo prođe loše. Osigurač ako prođe loše. Izlazite iz Bitcoina za ovih 100 dolara i vi sada imate 300 dolara na stanju. Vi imate 300 dolara na stanju, jer vi morate izaći iz Bitcoina koji vam je bio osigurač, ako je ovdje sve prošlo super. I vi sada imate 300 dolara, imate 300 dolara i ako i dalje želite igrati tu igru sa brmblama, sa šitarama i tako dalje, vi imate 300 dolara je vaše novo početno stanje i vi idete sa 150 dolara, 150, 150 stavljate u BTC, a sa 150 idete u neku novu brnblu Neke nove brmble šitare, mimovi, nešto za što vi mislite da ste zaista saznali na vrijeme za taj projekt prije nego što je hype krenuo, prije nego što je krenuo bull, prije nego što je krenulo neko ludilo i tako dalje. I sa ovih 150 ulazite u taj neki i imate opet sva očekivanja, neku svoju strategiju. Da li je to uhvatiti 50%, da li je to puta 2, da li je to puta 3, da li je to 20%, nebitno je. To ćete vi odlučiti koliko želite hvatati. Ali onog trena, onog trena, kada dođete do tog cilja, ide sell prodaja i isti tren onda izlazite iz osigurača i idete u neki novi idući projekt. A, to je to što se tiče strategije Max c Link vam je u opisu ako nemate Max c Pogledajte još videa tu na kanalu i mi se vidimo uskoro. Ljud. Veliki pozdrav.